Naš program se zove Zadar ne smije stati. Dali smo mu takvo ime s razlogom. Činjenica je da smo mi u proteklih godina doista svi zajedno sa velikim dijelom zadarskih gospodarstvenika i sa građanima grada Zadra, s koalicijskim partnerima, doista za Zadar napravili najviše. I bilo tko da je bio za kormilom Zadra ne bi mogao niti približno toliko napraviti za ovaj grad. To se vidi, to su rezultati koji naši građani priznaju, to su rezultati koje priznaju turisti, to su rezultati koji svi u Hrvatskoj priznaju, pa kazat ću, nema ni poznatijeg svjetskog medija koji nije pisao o jednom snažnom iskoraku grada Zadra u svih segmentima. Naravno, nije sve riješeno. Ima još problema koji treba rješavati i mi to znamo. I mi smo to sposobni riješiti onako kako najbolje znamo za budućnost ovoga grada. Najveći problem u Zadru, već kad govorimo o problemima i o onome čemu treba još riješiti, to treba još riješiti, je nezaposlenost. To je problem broj jedan i zato mi u našem programu i dajemo najveću važnost tom problemu. Jasno, čućete počet iz programa, iz prezentacije svih ovih ovdje ljudi, da smo obuhvatili sve segmente života u ovom gradu, ali prvi i najveći problem je nezaposlenost i s tim ćemo se uhvatiti u koštac. Imamo zato čitav niz mjera i projekata koji će tu nezaposlenost smanjiti na praktički minimum minimuma. Međutim, to isto moram danas kazati, Zadar se pokušava zaustaviti sa puno aspekata, ali ja ću danas nabrojiti dva aspekta. Prvo, zaustavljaju se zadarski projekti, koji su i hrvatski projekti, koji su značenja i za Hrvatsku i koji se pripremaju više od 20 godina, s jedne strane. I s druge strane, Zadar se pokušava ugasiti kao administrativno središte regije. Najprije oko projekata. Najveći projekt, projekt kad bude realiziran u svojoj punoj funkciji, onako kako je zamišljen, projekt Luke Gaženica, skupa sa gospodarskom zonom Crno, riješit će sigurno nekoliko tisuća novih radnih mjesta i time ovu brojku više nego prepoloviti, govorno brojci, nezaposlenih. Međutim, da bi se to riješilo, taj projekt treba završiti do kraja. Prva faza je završena, druga faza završava, ali, dragi prijatelji, treće faze nema kako sastoji stvar. Treća faza se neće realizirati. Ako, a hoćemo, se tome žestoko ne suprotstavimo i ako ne budemo svi skupa na tome radili. Jer nema niti jedan razlog, ni ekonomski, ni gospodarski, ni prometni, ni bilo koji drugi, da se taj projekt ne završi u svojoj punoj funkciji skupa sa home portom za kruzere i da tamo postane i domicilna luka za kruzere, što bi multiplikativno otvorilo čitav niz radnih mjesta. Te priče da se neće treća faza graditi, nego da će se raspisati natječaj za koncesionara koji bi možda tu zgradu, treća faza zgrada terminala, gradio, to su priče za malu djecu. Prvo, vidimo kakva je situacija, nažalost, u Hrvatskoj, da investitora stranih nema. A drugo, kad bi ga i našli, pa, on bi gradio samo ono malo što njemu treba. A nama tamo treba zgrada u kojoj će biti i prostorije za državne institucije, tipa carine, policije, lučke kapetanije, lučke uprave, koji su danas u iznajmljenim prostorima, čekaonice, dakle, čitav niz drugih sadržaja. Prema tome, jedino rješenje za završetak te luke je da se treća faza izgradi kako je planirano, ili, da sad ne ulazim u detalje, neka se ona malo u smislu cijene i smanji, ali se ona mora završiti jer imamo najpovoljnije kredite momentalno u državi za završetak tog projekta. Drugo,
Rekao sam da se pokušava Zadar ugasiti kao administrativno središte i to je činjenica. Provodi se, dragi i poštovani prijatelji, dragi Zadrani, jedna tiha regionalizacija Hrvatske na 4 regije u kojoj Zadra nema. I to ću vam argumentirati na način da imamo čitav niz državnih institucija koje danas su u Zadru, a kroz izmjene zakona u tišini te institucije se razvlašćuju i ingerencije tih institucija prelaze u neke druge gradove, dakle u neke druge centre. Imate primjer Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Imate primjer Zavoda za mirovinsko osiguranje. Imate primjer carine. Do sad je bila u Hrvatskoj ovakva situacija. U Zagrebu je bila, dakle, centrala, a onda je Zadar bio odmah prvi ispod Zagreba. Sada, ali to se ne zna, to građani Zadra ne znaju, sada imate Zagreb, pa imate Split, pa tek onda Zadar. Dakle, sve iz Zadra ide u Split, pa onda dalje prema Zagrebu. Da se krivo ne razumijemo, nemam apsolutno ništa prema Splitu, kao ni prema nijednom hrvatskom gradu, volim sve gradove u Hrvatskoj jednako, ali neprihvatljivo je za nas da se Zadar razvlašćuje i da Zadar kao takav gubi administrativno središte. Isto se događa i sa Elektrom, isto se događa i sa poštom, isto se događa i s bolnicom i tako dalje i tako dalje. I to je ono što nas svih mora brinuti. I kao treća stvar s kojom ću argumentirati to da Zadar gubi status administrativnog središta je najava aktualnog ministra uprave koji je rekao provest ćemo svedalmatinski referendum oko toga kakav će biti daljnji ustroj Hrvatske, odnosno Dalmacije. Što znači da će sve dalmatinske županije ići zajedno na referendum o tome da li će biti jedna regija ili će biti više regija, odnosno županija kao sada. Jasno je svakom da će u jednom takvom referendumu i na jednom takvom referendumu Zadar biti preglasan, da će Dalmacija biti jedna regija i da centar te regije neće biti u Zadru. To je, poštovani dragi prijatelji, ono što je važno i što je bitno i što želim na početku kazati. Nažalost, SDP i HNS u Zadru i Zadarskoj županiji, umjesto da se protive tome, umjesto da kažu ne, mi živimo u Zadru, mi živimo u Zadarskoj županiji, mi želimo da Zadar bude administrativni centar, mi želimo da se Zadar razvija, oni njemo, šutke, provode tu politiku koja je antizadarska, koja je anti ovog kraja i koja je protiv toga da Zadar bude Zadarska županija, odnosno da imamo Zadarsku županiju i da imamo svoju regiju i da Zadar bude centar regije. Dugoročno to su katastrofalni potezi za ovaj kraj. Dugoročno to je strašna šteta ako se to dogodi. Međutim, mi se tome suprotstavljamo, mi ćemo se tome suprotstaviti, kao što smo se suprotstavljali u povijesti raznim odlukama koje bi štetile Zadru. Pa nekad, i kada su one dolazile i od moje stranke, od naše stranke, primjer termoelektrane na ugljen, tome smo se suprotstavili svi zajedno i nema termoelektrane na ugljen. Ili kad je trebalo boriti se za trasu autoceste, tunel je bio probijen 2000. godine. Dakle, trasa se znala. Teška borba je tada bila da ipak ta autocesta prođe kroz tunel, pored Zadra, Šibenika i tako dalje, a ne da promijeni pravac i da ide izravno na Split. Prema tome, suprotstavljali smo se tome, suprotstavit ćemo se, a sve ćemo to, dragi poštovani prijatelji, dragi Zadrani, spriječiti pobjedom na sljedećim lokalnim izborima ove koalicije i to u prvom krugu. Hvala vam svima lijepa na pažnji. Hvala predstavnicima medija koji su danas ovdje došli i koji će prenijeti ovaj naš program. Zahvaljujem svima ovdje koji su promovirali naš program. Kao što vidjeli, to su mladi, obrazovani, pametni, sposobni ljudi
koji će nositi razvoj ovoga gradove, županije, a neki od njih sigurno i države. Prema tome, još jednom put sve skupa pozdravimo I nisu ovdje svi, jasno. Ima ih još, da. Na kraju želim nešto reći. Zadar je u Domovinskom ratu bio grad koji je jako stradao. I Zadar, a pogotovo Zadarsko zaleđe, Ravni Kotari, Bukovica, i svjedoci smo toga svi. Zadar je bio u glavama velikosrpskih ideologa zamišljen kao grad koji mora pasti. Međutim, to se nije dogodilo. To se nije dogodilo zahvaljujući hrvatskim braniteljima, zahvaljujući svima onima koji su branili i obranili ovaj grad, koji su branili i obranili ovu županiju i koji su branili i odbranili Hrvatsku. Stoga želim posebno pozdraviti sve branitelje i one koji su ovdje i one koji nisu ovdje. Želim pozdraviti našeg prijatelja i člana Željka Dilbera, koji je predsjednik Nacionalnog odbora za branitelje. I samo jedna poruka braniteljima. Mi smo i do sad skupa gradili i razvijali ovaj grad i u budućnosti ćemo zajedno, uz potpuno uvažavanje, graditi i razvijati ovaj grad i demokratskim sredstvima boriti se za prosperitet ovog grada, da ovaj grad ne stane. Jer Zadar ne smije i Zadar neće stati. Bog vas živi.